Djeca, djeco. Jeste li spremni za novu priču? Odlično! Ispričat ću vam priču o jednom neobičnom prijateljstvu. Dječak Tin bio je sa svojim roditeljima na moru. Dane je provodio kupajući se, roneći sa svojim tatom i skupljajući školjke. A poslije kupanja volio je gledati rakove koji su po plinčaku tražili nešto za večeru. Jednoga dana, dok je sjedio na obali i radio veliku kulu od pjeska sa svojom mamom, ugledao je nedaleko od sebe jednu djevojčicu, koja je također radila kulu od pjeska. Mama je primijetila da Tin često pogledava prema smeđokosoj djevojčici. Zašto ne bi otišao do djevojčice i upoznao se s njom, pitala je mama. Sramim se, odgovorio je Tin. Možda se i ona želi upoznati s tobom, ali se isto srami prići tebi. Misliš? Upitao je sumnjičavo Tin. Da, mislim da joj se sviđaš. Trebao bi pokušati. Mogli biste biti prijatelji. Tin je malo razmišljao, a zatim je skupio hrabrost i prišao djevojčici. Nije imao ni jednog prijatelja ovdje na moru, a baš se htio s nekim igrati. Hej, bok, kako se zoveš? Ali djevojčica mu nije odgovorila. Imala je smeđu kosu do ramena koja je još uvijek bila mokra od mora. Um, ja sam tin, a ti kako se zoveš? Ona ga je pogledala velikim smeđim očima, ali i dalje nije odgovarala. Tin se zbunio. Ne moraš se sramiti. Sve je u redu. I ja sam se malo sramio prije nego što sam ti prišao. Djevojčica je napokon progovorila. Polopitima nama? Tinju je pogledao u čudu. Nije ju ništa razumio. Molim? pitao ju je zbunjeno. Polopitima nama? Ti sano riditi va? rekla je djevojčica. Tinu ništa nije bilo jasno pa je otrčao nazad svojoj mami. Mama, mama, pitao sam ju kako se zove, a ona mi je rekla nešto čudno, nešto što uopće nisam razumio. Dobro, polako, što ti je rekla? Polopitima, nama, tako nešto. Zašto ona tako priča, mama? Ha, možda nije iz naše zemlje, pa priča drugčijim jezikom, objasnila mu je mama. Ali zašto? Tinu nije bilo jasno. Ne žive svi u istim državama. Ne pričaju svi ljudi istim jezikom. Aha, a u nekoj drugoj državi ne pričaju isto kao i mi? Ne. A kako onda mogu biti prijatelji ako ne pričaju isto? Htio je znati Tin. Možeš naučiti jezik svog prijatelja pa se tako razumijeti. Hm. Svidjela se Tinu djevojčica. Htio je biti njezin prijatelj, ali nije znao kako. Ali nakon nekoliko trenutaka djevojčica je prišla njemu. U ruci je imala zelenu kanticu, a u kantici nije bio pjesak, već je na dnu bilo malo morske vode u kojoj je plivao sivi rak. Povo poti, rekla je djevojčica i pružila tinu kanticu. Zatim je prstom pokazala na raka i ponovila: Povo poti. Tin je primio kanticu i rekao: Aha, rak. Povo poti, veselo se nasmijala djevojčica. Aha, tako se na tvom jeziku kaže rak, povo poti. Povo poti to, nasmijala se djevojčica i pružila mu ruku. I opov mino Fiona. Tin ju je zbunjeno gledao, a djevojčica je ponovila. Fiona, to joj je sigurno ime, pomislio je Tin, pružio joj ruku i rekao. Tin. I tako su se Fiona i Tin upoznali. Trčali su zajedno po pješčanoj plaži, skakali u more zajedno, gradili kule od pijeska i glasno se smijali. Kada su izašli iz mora, Tin ju je pitao: Kako se na tvom jeziku kaže more? Rukom je pokazao na veliko plavo more koje je bilo ispred njih. More, rekao je. Ona je ispružila ruku prema moru i nježno rekla. Mare, mare, more, slično je. <laughs> A kako se kaže pjesak? Tinio je pokazao svoju šaku punu pjeska, čija su zrnca počela ispadati kroz njegove prste. Tovo topi, Tin se nasmijao. <laughs> baš je fora taj tvoj jezik. Fiona se nasmijala baš kao da ga je razumjela idemo plivati u mare, pitao ju je, a zatim je počeo glumiti kako pliva. Fiona se nasmijala i ponovila iste pokrete kao i on. Izgledali su kao da oboje plivaju na suhom. Ti so poloti a mare. Otrčali su zajedno u more i plivali. Kad su se umorili, izišli su van i sjedili na toplom pjesku, čekajući da se kapljice mora osuše s njihove kože. Tinio je pokazivao sve što je vidio oko sebe, a Fiona bi zatim to rekla na svom jeziku. Oblak, ropotopi, sunce, solovomi, riba, tutukapi, kupaće gaće, sopoloski mogi, mama, mama, o, pa to je isto i na tvom i na mom jeziku. Njima je ovo postalo kao igra. Oboje su se smijali i uživali u novim riječima. Kad je sunce počelo zalaziti, Tinova i Fionina mama zazvale su svoju djecu, svaka na svom jeziku i pozvale ih da idu kući. Ali mama, ja se još želim družiti s njom. Kasno je Tin. Pitaju hoće li i sutra doći na plažu. O kako da ju to pitam, mama, pa neće me razumjeti. Ma samo probaj. Sigurna sam da hoće se približio Fioni. Um, hoćeš li i sutra biti tu? Um, hoćeš li i sutra biti tu? Fiona se nasmijala. <laughs> to bio trupa su tvu. Fiona mu je veselo mahnula te je otišla sa svojim roditeljima. Putem im je pričao koje je sve nove riječi naučio. Idućeg dana Fiona je opet bila na plaži i ponovno su se igrali, kupali, gradili velike, velike kule od pjeska i naravno učili nove riječi. Kula, topol hm, plivalice, supute, kosa, fopori, uh, oko, plavod, usta, sumom, zubi, Vupolani. A zatim je Tin rekao, prijatelji. Hm, nije znao što bi pokazao, a Fiona nije znala na koju riječ on misli. Tin je mislio i mislio kako objasniti Fioni riječ prijatelji. Zatim ju je Tin zagrlio. Tin, Fiona, prijatelji. Aha, veselo je kliknula Fiona, polo potima nama, polo potima nama, ponovio je veselo Tin, pa to si mi odmah na početku rekla, još prvi dan. I ti si htjela da budemo prijatelji, e, polo potima nama. Kada je ljeto završilo i kad su se Tin i Fiona morali razići kako bi svatko išao nazad u svoj grad, bili su oboje jako tužni. Miva, nama ti pokivi. Znam, i ja sam tužan, Fiona. Dobidi so ripita pa. Da, da, naravno da ćemo se vidjeti iduće ljeto. I olopifi po vopoti. Da, i ćemo rakove. I kioli vomi mare. Mo ma naravno, jer oni ćemo u moru. Ti ni uzdahnuo. Baš mi je drago što smo prijatelji. Mhm, ma nama. Zagrlili su se i dogovorili se da će si pisati pisma svaki, svaki dan. Dok su se Tini i njegovi roditelji vozili autom prema svojoj kući u Zagrebu, Tini ih je učio neke nove riječi koje je njega Fiona naučila. Mama ga je pohvalila i rekla mu da je jako ponosna na njega. Znaš mama, moram ti nešto reći. Reci, sine. Io pilo motokiovani rado. <laughs> što si mi to rekao? Ali ti njoj nije htio odati, samo se slatko nasmijao. A vi, djeco, što vi mislite što je to Tin rekao svojoj mami? Hm? Je li ju možda tražio malo čokolade? Ili joj je rekao da ju voli? Hm. Što god bilo, Znajte da će se Tin i Fiona sresti opet i ovog ljeta na moru i da će nastaviti biti super prijatelji, makar bili različiti i pričali drugim jezikom. A sada, draga djeco, Pionoti Latana.